Soylan Devlet. Radio Busovača. Thank you.
arriba. No, sí. Dale, suave. Ovo je svečan momenat, govori jako puno. Vi ste ovdje većina školovani. Čovjek govori ustima tek 20%. Sve govori. Ruka, noga, rame, smiješak, pa po redu. I ovdje najbolje je šutjeti. Čak praksa je da se u ovakvim momentima i šuti. Zato vas ja neću puno gnjaviti ili obavljati ovo dugo, ne, nego ovdje ću vam samo pročitati iz Biblije riječ knjiga Makabejaca. U one dane Juda, knez izraelski, sabra oko 2000 srebrnih drahmi posla u Jeruzalem da se prinese žrtva okajnica za grijeh. Učinio je to vrlo lijepo i plemenito djelo, jer je mislio na uskrsnuće, da nije vjerovao da će pali vojnici uskrsnuti, bilo bi suvišno, ludo možda mašo. A on je pred očima imao najljepšu nagradu koja čeka one koji pobožno uspiju. Svakako sveta i pobožna misao. Zato je za pokojne vinio žrtvu da im se oproste grijesi. To je biblijska riječ. Jedna kratka biblijska iz knjige Joba kaže: ljudski život na svijetu je borba, trajna borba. I evo ovdje imam još prelijepu riječ. Malena oko cvijeća se vrti, a i pored nje piše: svi ne možemo biti veliki i slavni, svi možemo biti dobri. Prijatelji, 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 nemojte zaboraviti dok ste živi. Smisao života je postajati. To je trajni glagol, nije to svršeno. Postajati čovjek. Njemac kaže vollkommen, to je savršen. Od tebe i od njega i od mene ne ovisi taj komen doći. Od tebe ovisi, prijatelju, hoćeš li doći fol ili lev. Ako dođeš fol do kraja, kad će biti, ne znam, danas, kad budeš savršen, tada si vollkommen. Dobro si došao Bogu i ljudima. Eto, svom dušom vam želim da iz dana u dan polako postajemo ljudi. Thank you.
posvećujemo program obilježavanja 21. obljetnice zbornog područja Vitez, početi himnom Lijepom našom koju će izvesti djevojački zbor Hrvatskog kulturnog društva Napredak, podružnica Busovača. Pripreme za današnju proslavu 21. obljetnice zbornog područja Vitez bile u završnici, stigla nam jedna tužna vijest da nas je napustio dr. Pero Kordić. Svi znamo koliki je doprinos upravo dr. Pero Kordić dao ne samo u obrani ovih prostora, nego je puno veći bio njegov značaj i njegova uloga. Često je s nama upravo dijelio radost obilježavanja obljetnica zbornog područja Vitez. Stoga vas sada molim da minutom šutnje dostojanstveno odamo počast i doktoru Kordiću kao i svim poginulim, nestalim i umrlim pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, dopustite mi da vas srdačno pozdravim i zaželim dobrodošlicu na svečanost obilježavanja 21. obljetnice zbornog područja Vitez, koju ove godine slavimo u Busovači. Riječi dobrodošlice želim uputiti gospodinu Nikoli Lovinoviću, zamjeniku predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine i savjetniku predsjedatelja Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, gospodinu Marinku Čavari, predsjedniku kluba HDZ-a Bosne i Hercegovine u zastupničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i do predsjedniku HDZ-a BiH. Također srdačno pozdravljam gospodina Josipa Kvasinu, predsjednika sabora kantona Središnja Bosna, kao i sve nazočne ministre u vladi kantona Središnja Bosna. Pozdravljam i predsjednicu županijskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine, županije Središnja Bosna, gospođu Lidiju Bradaru. Pozdravljam generala Tomislava Kolendu, kao i sve ostale nazočne predstavnike izvršne i političke vlasti, predsjednike i članova udruga proisteklih iz Domovinskog rata, pripadnike oružanih snaga Bosne i Hercegovine, bivše pripadnike svih postrojba koje su djelovale u sastavu zbornog područja Vitez i Hrvatskog vijeća obrane.
Udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Županije Središnja Bosna i ove je godine odigrala najvažniju ulogu u organiziranju ove manifestacije, a svesrdnu pomoć pružili su im ratni zapovjednici postrojba HVO-a. Sve vas, gospodo generali, također srdečno pozdravljam i želim dobrodošlicu na ovu svečanost. A sada će vas u ime organizatora pozdraviti predsjednik Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Hrvatskog vijeća obrane Županije Središnja Bosna, gospodin Drago Smoljo. Dame i gospodo, dragi prijatelji, sve vas pozdravljam u ime Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Županije Središnja Bosna i na početku hvala vam svima što ste se odazvali danas u ovolikom broju ovdje u našu lijepu Busovaču. Ja neću, inače nisam neki govornik, znači moram se zahvaliti svima onima koji su učestvovali, od generala, politike, ove naše lijepe djece koji su nam danas pomogli obilježiti ovo, da im se zahvali jedan dostojanstven način i očekujemo tu podršku i u budućnosti. Isto tako bi sve ove koji su na bilo koji način našli nam neku grešku koju smo napravili, da nam ne broje greške, da nam pomognu da sljedeći put ne pravimo istu. Evo, mi iz Udruge dragovoljaca, pošto smo dobili tu zadaću da državamo sve ove obljetnice izbornog područja i dana HVO-a i sve ove obljetnice po općinama, možemo samo jedno danas ovdje reći. Sigurno ćemo ih obilježavati na jedan fin, dostojanstven način, da pokoljena koja trebaju njegovati kasnije poslije nas to znaju kako i kad to treba. Isto, evo na kraju još jednu rečenicu, kao što je voditeljica rekla, otac našeg prijatelja Dare Kordića je sinoć preminuo. Trebamo biti sa njim zajedno, sa obitelji Kordić, da to što lakše podnesu. Evo, pokoj večni, darujemo gospodine. Hvala vam lijepo. Danas je s nama u ovoj prekrasnoj dvorani u Busovači trebala biti i zamjenica ministra obrane Bosne i Hercegovine, gospođa Marina Pendeš. Međutim, zbog neplaniranih i neodgodivih obveza u sustavu obrane Bosne i Hercegovine, kako je navela u svom pismu isprike, nije u mogućnosti nazočiti ovoj svečanosti. Dopustite mi da vam prenesem dio iz njezina pisma. Pripadnici zbornog područja Vitez bili su jamac opstojnosti hrvatskog naroda. Obranili su svoj narod i njegovu imovinu i čast i donijeli slobodu. Trebamo im biti zahvalni na tomu i posebice se prisjetiti i odati priznanje svim onim pripadnicima zbornog područja i HVO-a koji su dali svoje živote i dijelove tijela kako bismo mi živjeli u miru i slobodi. Sve vas nazočne svečanosti i sve branitelje ma gdje bili srdačno pozdravljam i upućujem iskrene čestitke u prigodi 21. obljetnice utemeljenja zbornog područja Vitez, stoji uz ostalo u pismu isprike zamjenice ministra obrane BiH, gospođe Marine Pendeš. A ja ću sada pozvati gospodina Nikolu Lovrinovića, zamjenika predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine i savjetnika predsjedatelja Vijeća ministara BiH, da vam se obrati prigodnim riječima. Dobar vam dan, poštovani prijatelji, gospodine predsjedniče Udruge dragovoljaca Županije Središnja Bosna. Naravno da ćemo obilježavati ovaj događaj, kako si sam rekao. A ako sam dobro zapamtio, na misi reče župnik, kaže, zašto se ne umire, to odumire. Meni su te riječi nekako ostale ucrtane u misi dok je misa trajala i vjerujem da će ostati dalje. Dakle, poštovani pripadnici zbornog područja HVO-a Središnja Bosna, ja u ime predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine predsjedništva, a također evo imam tu prigodu i čast da i u ime Ureda predsjedavajućeg vijeća ministara i gospodina Bevande osobno zaželim vam čestitati ovu 21. obljetnicu zbornog područja HVO-a Središnja Bosna. Ja se nadam, kao što je rekao predsjednik Udruge dragovoljaca, da će se obilježavanja, ne nadam se nego vjerujem, nastaviti u budućnosti i siguran sam da mi nećemo, da nam neće to odumrijeti, kako župnik reče tamo na misiji. Dakle, još jedan put iskrene čestitke svima vama, naravno i svoje osobno ime, i želim vam svako dobro i sreću u budućem životu. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem gospodinu Lovrinoviću.
Članica je djevojačkog zbora Hrvatskog kulturnog društva Napredak, čuli smo na početku ovog programa, a sada će nam izvesti ulomak iz mjuzikla Jalta Jalta. Neka cijeli ovaj svijet. Možemo s punim pravom nazvati danima ponosa i slave, koji su nažalost, ali neizostavno, sa sobom nosili tragediju, stradavanje, gubitak. Prisjetimo se zajedno tih dana te 21-godišnje povijesti. Koncem 80-ih godina prošloga stoljeća, ideja stvaranja Velike Srbije i njenog širenja preko prostora čitave Bosne i Hercegovine i velikog dijela Republike Hrvatske počinje se realizirati, što za posljedicu ima političku krizu i početak raspada bivše Jugoslavije. Takozvana Jugoslavenska narodna armija otvoreno se stavlja na stranu velikosrpskog projekta, te nakon kratkotrajnog rata u Sloveniji dolazi do prvih sukoba na Plitvicama, Pakracu i Borovu naselju, koji lipnja 1991. prerastaju u sveopću agresiju na Republiku Hrvatsku. Tisuće Hrvata iz Bosne i Hercegovine dragovoljno stupaju u postrojbe MUP-a, Zbora narodne garde i Hrvatske vojske. Nakon povlačenja Jugoslavenske narodne armije iz Slovenije i neokupiranih dijelova Republike Hrvatske, dolazi do koncentriranja velikih snaga na prostor Bosne i Hercegovine. Tadašnje političko vodstvo Hrvata u Bosni i Hercegovini, svjesno nadolazeće ugroze, 18. rujna 1991. godine formira krizni stožer na razini Bosne i Hercegovine i tri regionalna krizna stožera, i to Travničku, Hercegovačku i Posavsku regionalnu zajednicu. Političko vodstvo muslimana, kojući vlastite planove, ponaša se zbunjeno i neodlučno, te zauzima oportun stav nemiješanja u sukob, kao da umeđu vremenu do zemlje sravnjeno hrvatsko selo Ravno, uopće nije na teritoriju Bosne i Hercegovine. Daju se izjave da to nije njihov rat i slične.
Na prostorima gdje nema Hrvata ili su malobrojni, bivša JNA dočekuje se euforično, s cvijećem i počastima krajnje dobrodošlice, a usporedo se odvijaju tajni razgovori u Beogradu o uspostavi takozvane nove Jugoslavije. Nastavlja se tiha okupacija dijelova Bosne i Hercegovine bez ikakvog ili posebnog otpora. Iz Bosne i Hercegovine se nesmetano ljudstvom i logistikom opskrbljuju srpske snage. Iz teritorija Bosne i Hercegovine se izravno napada na Republiku Hrvatsku. Tako stanje krize, odnosno već otvorenog rata, nameće nužnost samoorganiziranja i preustroja postojeće vlasti. Utemeljuje se Hrvatska zajednica Herceg-Bosna kao administrativno-politička, gospodarstvena, kulturna i teritorijalna cjelina hrvatskoga naroda i drugih koji u njoj žive. Pripreme za obranu svakim danom dobivaju na svojoj dinamici, a niše postrojbe hrvatskih dragovoljaca i dalje jačaju. Formiraju se prve satnije općinski krizni stožeri. Narastanjem i jačanjem obrambenih hrvatskih snaga u središnjoj Bosni, te zbog uspješnije koordinacije daljnih obrambenih priprema i djelovanja, odlukom najviših hrvatskih dužnosnika i kriznih stožera, predvođenih Darijom Korbićem, 27. veljače 1992. godine, u Busovači utemeljuje se regionalni stožer za središnju Bosnu. Za prvog zapovjednika ovog stožera imenuje se Paško Ljubičić, a sjedište stožera je Busovača. Postrojbe obrambenih hrvatskih snaga na prostoru Ževča, Usore i Komušine na isti se način organiziraju unutar regionalnog stožera za Posavinu. Okupacijom Doboja u svibnju 1992. područje Ževča, Usore i Komušine srpske snage odsjecaju od teritorija Posavine te ulaze u sastav regionalnog stožera Srednja Bosna. Na crtama već zaustavljenih ili preventivno zapriječenih daljih prodora srpskih snaga uspješno se izvodi obrana i odbijanje njihovih napada, a po dubini teritorija i čišćenju terena od zaostalih efektiva bivše JNA u vojarnama i drugim objektima u Fojnici, Busovači, Kiseljaku, Travniku, Varešu, Jajcu, Novome Travniku. Kao znak odmazde, zrakoplovi takozvane JNA raketiraju civilne ciljeve u Busovači, Novome Travniku, Žepču i Usori. 8. travnja 1992. godine predsjedništvo Hrvatske zajednice Herceg Bosne utemeljuje Hrvatsko vijeće obrane kao vrhovno tijelo obrane, a 15. travnja i kao sastav političko-izvršne vlasti na teritoriju koju nadzire HVO. Daleko nadmoćni neprijatelj 10. travnja 1992. vrši napad i okupaciju Kupresa, a zatim velikim snagama kreće u napad na prostore Jajca, Bugojna, Novove Travnika, Travnika, Žepča i Komušine. Dolazi i do prvih žrtava. Od polovice travnja 1992. dužnost zapovjednika regionalnog stožera preuzima general Filip Filipović, od 19. svibnja Žarko Tole, a zapovjedno mjesto je tvornica Ljasa u Uskoplju. Pod nejasnim okolnostima prolazi kroz punkt u Bugojnu i završava u srpskom zarobljeništvu. Poslije njega zapovjedanje kratko preuzima pukovnik Bruno Zorica Zulu sa zapovjednim mjestom također u Uskoplju. 30. lipnja 1992. zapovjedanje preuzima general Tihomir Blaškić i zapovjedništvo se premješta u Lašćansku dolinu, točnije u Vitez. Djelovanje srpskih snaga ima za posljedicu stotine tisuća muslimanskih prognanika iz istočne i sjeverozapadne Bosne, koji dolaze na prostor središnje Bosne, zbog čega se drastično mijenja demografska struktura njezina pučanstva. Dok traje žestok napad na grad Jajce, a postrojbe operativne zone središnja Bosna sudjeluju u njegovoj obrani, na terenu se dešavaju sve češće provokacije od strane MOS-a. Tako dolazi i do prvih sukoba s muslimanskim oružanim snagama u lipnju 1992. u Novome Travniku, u kolovozu u Kiseljaku i u listopadu u Novome Travniku, Uskoplju i Rami. Kao posljedica takvog djelovanja, na koncu listopada 1992. dolazi do slamanja obrane Dobretića i Jajca. Ohrabreno početnom inicijativom na terenu i motivirano krajnjim ciljevima teritorijalnih osvajanja, političko vodstvo u Sarajevu od početka 1993. godine prema hrvatskim prostorima u središnjoj Bosni pokreće više silovitih operacija, ali ne uspijevaju u njihovu ostvarenju. Bez ikakve iznimke na svakom koraku teritorija koji armija BiH napada ili osvaja, ostaju krvavi tragovi njezinih zločina. Stotine tisuća Hrvata središnje Bosne biva protjerano sa svojih povijesnih ognjišta. Zatvaraju ih u logore, maltretiraju i zlostavljaju. Deseci zatočenih hrvatskih branitelja i civila su strijeljani. Na desetke njih je odvedeno i likvidirano, a za tijela im se ne zna ni danas.
Na tisuće hrvatskih kuća i imanja je opustošeno i uništeno. Crkve, kapelice i groblja oskvrnuta i obeščašćena. Tisuće ranjenih civila i branitelja liječeno je ležeći na klupama crkve bolnice u Novoj Biloj, a da još nitko nije na odgovarajući način i pravično odgovarao za počinjeni zločin. Posljedica ove strašne agresije armije Bosne i Hercegovine je progon i etničko čišćenje Hrvata Travnika, Bugojna, Zenice, Kapnja, Vareša, Fojnice i rasjecanje središnje Bosne na pet enklava. Lašmansku, Lepeničku, Žepačku, Usovsku i dio Vareške općine koje su bile u potpunom i djelomičnom okruženju armije BiH. Rat između muslimana i Hrvata zaustavljen je uspostavom Federacije Bosne i Hercegovine, Washingtonskim sporazumom potpisanim 18. ožujka 1994. godine. Odlaskom generala Plaškića na mjesto načelnika glavnog stožera HVO-a, zapovijedanje zbornim područjem Vitez preuzima general Filipović. U studenom 1994. postrojbe HVO-a u cijelosti oslobađaju grad i najveći dio općine Kupres, a svoj veliki doprinos daje i 3. gardijska motorizirana brigada Jastrebovi kao jedna od 3 gardijske brigade u prvom udaru i domobranske pukovnije zbornog područja Vitez. Početkom 1995. odlaskom generala Filipovića u zajedničko zapovjedništvo zapovijedanje zbornim područjem Vitez preuzima general Drago Dragičević. 22. srpnja 1995. godine potpisan je sporazum dr. Tuđman Izetbegović u Splitu o zajedničkom djelovanju hrvatskih snaga i armije Bosne i Hercegovine. Svo to vrijeme, 3. gardijska motorizirana brigada i postrojbe zbornog područja Vitez su na Kupreškoj i Limanjskoj bojišnici i čine najvećim dijelom snage HVO-a. Počevši od 28. srpnja, pa u trajanju od 3 sljedeća dana, postrojbe hrvatskih snaga u oslobodilačkoj operaciji Ljeto 95 razbijaju drugi krajiški korpus Vojske Republike Srpske te oslobađaju Bosansko Grahovo i Glamoč. Kao priprema za ovu operaciju izvedene su operacije Skok 1 i Skok 2 u kojima puni doprinos daje 3. gardijska motorizirana brigada Jastrebovi i domobranske pukovnije iz sastava zbornog područja Vitez. 4. kolovoza hrvatske snage pokreću vojno-redarstvenu akciju Oluja i 5. kolovoza oslobađaju Knin, a 7. kolovoza završavaju akciju oslobodivši prostor Republike Hrvatske od Knina, Plitvica, Gline do Vojnića i Topuskog, te vrše spajanje s 5. korpusom armije BiH, deblokirajući time i sam grad Bihać. Nakon uspjeha hrvatskih snaga dolazi do nastavka djelovanja i napredovanja tako da hrvatske snage 18. kolovoza ulaze u Drvar. U razdoblju od 12. do 17. rujna hrvatske snage poslije Oluje u operaciji Maestral ulaze u Šipovo te oslobađaju Jajce. U svim ovim operacijama puni doprinos dala je 3. gardijska motorizirana brigada Jastrebovi i zborno područje Vitez. Kao rezultat ovih operacija, 1. studenoga 1995. godine u Daytonu se održava trojni sastanak Tuđman, Milošević i Izetbegović i nakon 3 tjedna, 21. studenoga 1995. godine, parafiran je opći mirovni sporazum o miru u Bosni i Hercegovini, čime je okončan rat u BiH. Do konca rata u obrani hrvatskoga naroda poginulo je i nestalo 3459, a ranjeno 5799 bojovnika s prostora Srednje Bosne. Nakon rata zapovjedanje zbornim područjem preuzima general Ilija Nakić, dotadašnji zapovjednik 3. gardijske motorizirane brigade Jastrebovi. Uskoro se zborno područje Vitez transformira u 3. zdrug HVO Vitez, a zapovjedništvo preuzima stožerni brigadir Mario Bradara i kao posljednji zapovjednik brigadir Duško Grubešić. Kroz to vrijeme, postrojbe zbornog područja Vitez, odnosno 3. zdruga, dali su puni doprinos u svim aktivnostima i zadaćama proisteklim iz Dejtonskog mirovnog sporazuma. Bivši pripadnici postrojbe zbornog područja Vitez i danas u sastavu Oružanih snaga BiH svojim znanjem i iskustvom daju puni doprinos u očuvanju mira i izgradnji Bosne i Hercegovine na njenom putu ka NATO savezu i punopravnom članstvu u Europskoj uniji. Bio je ovo ratni put zbornog područja Vitez, a ja bih sada pozvala jednog od zapovjednika zbornog područja Vitez, brigadnog generala Marija Bradaru, da vam se također obrati.
Štovani suborci, dragi prijatelji, dozvolite mi prije svega da pozdravim obitelji poginulih, hrvatskih branitelja, naše ratne vojne invalide, da odam počast koju oni zaslužuju za žrtvu koju su dali za naš život i opstanak ovdje. Dozvolite mi također da pozdravim sve vas koji ste dali ogroman doprinos i još uvijek dajete doprinos za život i opstanak Hrvata u Zrečnoj Bosni. Evo, slušajući ovaj kratki referat o postrojbama zbornog područja Vitez, njenim brigadama, operativnim grupama, ratnom putu zbornog područja Vitez, ne mogu da ne zadrtim, prisjećajući se sve patnje i svih strahota koje hrvatski narod Srećne Bosne žive. Isto tako zadrtim iz nekog ponosa i dostojanstva što sam skupa s vama bio dio svega toga, dio te herojske obrane, i što smo uspjeli ono što niko nije vjerovao. Uspjeli smo preživjeti, opstati i nastaviti živjeti u Središnjoj Bosni mimo vjerovatno planova nekih svjetskih moćnika koji su na nekim svojim kartama Hrvati Središnje Bosne predstavili još davne 1992. i 1993. godine. Evo, čuli smo i znamo dobro, mi Hrvati smo prvi stali obranu Bosne i Hercegovine. Zaustavili smo takozvanu JNA na strateškim pravcima u Bosni i Hercegovini, dolinom rijeke Bosne u Žepče, Usori, na Kupreškim vratima, na Bradini, Žepče, Komušina, grad Jajce, vjerujem, mnogi od vas su bili gore, ja sam bio više puta, grad Jajce smo branili 4 mjeseca duže nego što je jedna planirala da će ga okupirati. To su sami priznali svojim planom. Međutim, nismo se nadali, nismo očekivali rat sa našim saveznicima, pod navodnicima, sa susjedima muslimanima. I najizgled incidenti koji se dešavaju od 1992. godine, koji je pomenula voditeljica, od ljeta 1992. od novog travnika, kiseljaka, nama su izgledali slučajno, međutim nisu bili slučajni. Takozvano ratno predsjedništvo Bosne i Hercegovine, kojem su nažalost stavili za Begovićem sebi neki Hrvati, kovalo je sasvim druge planove. U listopadu 1992. godine u Bosnu zapljenika Travničke brigade gospodina Stojata, pokojnog. Zatim sukob ti u Travniku, novom Travniku, Seljaku, Prozoru, Uskoplju, su vodili samo ka jednom. Stvarale se opsežne pripreme za konačni napad na Hrvati Središnje Bosne. Odgovorno tvrdim da u to vrijeme mi nismo razmišljali uopće o sukobu sa muslimanima, nismo pravili bilo kakve planove o ratu sa muslimanima. Osvijestili smo se tek u siječnju 1993. godine, kada su izvedene dvije ofanzive širih razmjera, evo nedaleko ovdje od Busovačke gdje smo danas bile obe, znači na prostore Kačuna i Vlalovca, kada armija s jakim snagama, znači presretka komunikaciju Kiselja Busovača, ovladala širim prostorom Kačuna i Vlalovca, etnički očistala, protjerala i uradila zločina hrvatskim stanovništvom, te presekla praktično od postrebe Havlovog seljaka i Gusovače. U isto vrijeme napravljeno je u području Laše, u selu Dusna i širen rejonu, znači gore oko Kaonika, gdje su također na isti način osjekli Gusovače od zemlice i od komunikacije Kakava. Ako gledamo malo širi prostor, mi smo u to vrijeme bili u medijskoj blokadi zabavljeni, nažalost, zabrinuti brigom samo sebi ovdje, ali u medijskoj blokadi komunikacije su jako bile tad loše. U ožujku 1993. godine također počne jedna šira operacija armije Bosne i Hercegovine s prostora Konjica, znači zauzmanje kompletnog Konjica, razoružavanje postrojbi HV-a, te prodor dolinom Male Neretve ka Uskoplju, ovladavanje znači Požetve, Trusine, masiva Bitovnje, dijelova Zec, planine i Vranjice. Samim tim kompletna Središnja Bosna je dovedena u potpuno okruženje. I kao što neko reče, najgore kad vas podijele, tačna strategija je, znači, bila je planska da se podijeli. Već tad smo imali podijeljenu Središnju Bosnu nekoliko enklava. Lepenšku, Laštansku, Cepaška je također bila osječena gore, Vrbaška također osječena, jer je već u to vrijeme i Pavlovci i Ravno Rostovo kontrolirali snage Bosne. U travnju armija kreće u završnu operaciju.
Gdje kreće? Kreće na središnju Bosnu. Kreće se zabiti definitivno nož u srce hrvatskog naroda, kreće se završiti početi projekat, a to je etnički očist središnju Bosnu, prognati Hrvate i zauzeti ovaj prostor. Počne agonija duga godinu dana, praktično okruženje je trajalo od siječnja 93. do ožujka 94. godine, koje ste vi svi bili svjedoci. To je bila borba na život, smrt u svakom dijelu središnje Bosne. Negdje manje ili negdje više. Međutim, uz pomoć dragog Boga, naše sposobnosti, naše hrabrosti, mi smo ovdje preživjeli. Mogu odgovorno reći da to nije bilo po planovima mnogih i u Bosni i Hercegovini šire. Imam običaj reći, istinu o ratu u središnjoj Bosni malo ko zna. Ona se ne zna ni u Sarajevu, iskrivljuje se, falsificira se godinama, ne zna se ni u Zagrebu, ne zna se ni u Hercegovini dobrim dijelom, ne zna se ni u Posavini. Mi smo prikazani na sasvim jedan drugačiji način nego što je prava istina o nama. Ko je tu istinu godinama skrivao i iskrivljivao, to će pokazati povijest. Međutim, hvala dragom Bogu, mi smo ovdje preživjeli. Do dugo očekivane deblokade središnje Bosne nikad nije došlo. Da li je tad zvanični Zagreb i zvanični Grude, vlast u Hrvatskoj, vlast Herceg Bosne, prisunuta međunarodnim sankcijama ili prijetnjama druge vrste, nije nikad krenula u pomoć koju smo mi ovdje očekivali, i to će pokazati povijest i neke analize ako neko napravi. Nažalost, možemo odgovorno reći, mi smo tu pomoć čekali 15 mjeseci, ona nije došla. Ali hvala dragom Bogu, zahvaljujući vama koji ste ratovali, zapovijedali i svim drugim našim znanim i neznanim herojima, mi smo ostali i danas smo ovdje. Nažalost, kad je stao rat 94. godine, nije došao kraj problema i ugroze Hrvatima središnje Bosne. Evo, čuli smo nakon svih ovih operacija u kojem je zborno područje maksimalno učestvovalo. Kad govorimo o zbornom području, onda mislimo o svim postrojbama i brigadama i pukovnijama sastava zbornog područja. Svim operacijama, sve do Dejtonskog sporazuma, dali smo maksimalan doprinos. Međutim, čim je potpisan Dejtonski sporazum, međunarodna zajednica je poslala strašnu poruku Hrvatima središnje Bosne. Niko nije, osnovan je Haški tribunal, niko nije tražio ni Karadžića, ni Mladića, ni sve one koji su, evo, ubili, nažalost, 7-8 tisuća muslimana u Srebrenici, istočnoj Bosni i drugim krajima Bosne i Hercegovine. Međunarodna zajednica je tražila da se sudi prvi među nama Hrvatima iz središnje Bosne. Dariju, Vlaškiću, Rajiću i svim ostalim. Mi, ponovo kažem, sretni što smo se obranili u to vrijeme, ne praveći rasčlambe analize, misli smo, ali to mora biti tako. Pa onda je krenuo povratak poslije rata, pa se prvo ubijaju povratnici Hrvati u središnjoj Bosni. I to su nam bile strašne poruke. Ubijaju se policajci u Travniku 97. i 8. ubijaju se povratnici. Zločinci se nikad ne otkrivaju. Međunarodna zajednica insistira da se zločinci otkriju. I to je jedna poruka da se Hrvati trebaju vraćati. Danijim slijedom ubija se naš ministar Leotar. Dolazi nam poslije 2001. godina, dolazi nam ta ponovo jedna kriza u kojoj međunarodna zajednica ponovo, umjesto da pomogne Hrvatima, ponovo okreće leđa Hrvatima u Bosni i Hercegovini, a u tom procesu najviše stariju Hrvati središnje Bosne. U procesu, ajmo reći, famozne Hrvatske samouprave, kada ponovo Amerikanci zajedno sa Lagumđom udaraju nož u leđa ili nož u srce Hrvata, a posljedice Hrvata srednje Bosne. Uz pomoć, ajmo reći, naših Hrvata, spajaju se računi, ukidaju se partijske županije koja je nama život značila ovdje. Onemogućuje se da općina Travnik se uredi na način kako je uređen Mostar, da Hrvati u Travniku imaju prava kao u bošnjanskom Mostaru. Dijeleći nas vojnike uz pomoć nekih, HVO se praktično razgrije, dijeli nas međusobno, zavažuju, HVO se razgrije iznutra. Dolazimo u situaciju da 506 vojnika iz središnje Bosne ostaje na cesti. Danas niko i ne pita gdje je Nikola Grabovac, taj famozni ekonomski stručnjak koji je u ono vrijeme vodio federaciju na sav glas. Niko ne pita ni gdje je Mijo Anić. Ko je čovjek koji je došao od radio godinu dana, nešto za Amerikanca, nešto završio. Evo, gospodin Zubak, mislim da je sad
u ovoj famoznoj komisiji koja nam treba podijeliti gdje ćemo živjeti. Kako će ponovo Hrvati središće Bosne biti podijeljeni na više regija. Šta možemo dobro očekivati? Teško. Vidjeli smo skup prije par dana u Tuzli gdje 506 muđahedina traže da se uvede šerijatski zakon u Bosni i Hercegovini. Mi smo znali kako se od njih braniti, ali teško nam se braniti u ovim vremenima od onih koji nose kravatu, a montiraju nam da nam drugi biraju predsjednika kao što je Ivo Komšić dva puta, dokidaju, mijenjaju nam izborna pravila mimo naše volje, guraju nam ulaz mimo naše volje ljude, pa onda imamo normalnu situaciju 2010. godine, ponovo Lagunđa uzima koga ovo noće, moram se ispričati što ga pominjem, ali jednostavno moram ga pomenuti, ponovo uzima on koga želi onaj ulaz ispred Hrvata i koliko trebaju, toliko trebaju, poslije ne trebaju. Pa nam se desi onda 2012. od 12 općina u županiji da imamo 3 gradonačelnika, prije 10 godina smo imali 8. I nažalost i to sve refleksije naših podjela koji ne potiču odavde. Ja za sve ove stvari koje pominjamo nikad ne mogu reći da je kriv neko odavde. Nismo mi krivi, mi smo u tako teškoj situaciji i danas kao smo bili 92. i 93. godine. Samo ugroze imaju stalno drugi oblik. Igrači se mijenjaju, ali ista je strategija prema Hrvatima Središnje Bosne. Evo zbog svega toga zahvaljujem se svima, pogotovo ljudima koji nas nestali u policiji, danas su se odazvali ovdje da svi skupa odamo počast svim našim žrtvama. I s ovog mjesta bi prije svega apelirao na vas sve, znači i kroz udruge iz Domovinskog rata, na ljude u izvršnoj vlasti, na ljude u političkoj vlasti nas predstavljaju. Pokušajmo bar u Središnjoj Bosni u narednim godinama ostvariti minimum jedinstva koje nam je neophodno. Pokušajmo stvoriti viziju šta je to Središnja Bosna i gdje Središnja Bosna, Hrvatska Središnja Bosna i sebe vide u budućnosti. Da li je to hrvatski entitet ili ćemo dozvoliti da nas neko podijeli na nekih 5 novih kantona i da sve ovo što smo radili svi ovih 20 godina, ova djeca ne budu imala nikakve budućnosti, da jednostavno narednih 20 godina budu polako odlazili odavde. Na kraju ću reći, ovakve obljetnice su nam potrebne. Hvala Udruzi dragovoljaca koja ih organizira, koja ima snage onaj da obježavamo ovo. Mi ih ne obježavamo da bi mrzili Srbe ne muslimane, da bi gajali mržnju, ne, naprotiv. I muslimanski narod je gurnut rat s nama zbog sludi ideja, sludi ideja svog Bosna. Međutim, da bi imali budućnost, ja uvijek kažem onaj, možemo oprostiti i trebamo oprostiti, ali ne trebamo zaboraviti. Hvala vam. Nakon ovakvog govora teško je bilo što reći, zato ću ja zahvaliti generalu Bradari i sada još jednom pozvati sve vas da pozdravimo članice Djevojačkog zbora Hrvatskog kulturnog društva Napredak iz Busovače, koje će nam sada izvesti temu iz filma Čarobnjak iz Oza, Iznad Dumje. Duge je zemlja ta,
Poštovani dame i gospodo, približimo se kraju današnje svečanosti i proslave 21. obljetnice zbornog područja Vitez. Dolazimo do dijela kada ćemo uručiti plakete. Molim generala Marija Bradaru da mi se pridruži na bini kako bi uručio plakete, te pozivam predstavnike brigada da ih preuzmu. Plakete dobivaju Jajačka brigada Hrvoje Vukšić Hrvatinić. Brigada Kotromanić Kakan. I brigada Eugen Kvaternik Bugojno. Čestitam. Kažu, ako vam nešto daruju, treba i zahvaliti. Obzirom da je ovo veliki dar za nas Jajčane, a ja koristim prigodu da u ime pripadnika brigade Hrvoje Vukšić Hrvatinić i pripadnika svih članova udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata koji su i prije brigade, iskažem zahvalnost što je evo danas u Darjevom gradu primamo ovu plaketu. Što danas, evo ovdje mogu pozdraviti predstavnike političkih institucija u Bosni i Hercegovini, iz državnih institucija, federalnih, županijskih i općinskih, te da iznesem svoje mišljenje što znači za mene ova plaketa. Ja je doživljavam kao znak zahvalnosti za sve pripadnike brigade, za sve dragovoljce Domovinskog rata iz Jajca, za sve poginule u Domovinskom ratu invalide i za sve one kojima ćemo ovo ostaviti da imaju za uspomenu i da se sjećaju na to vrijeme, na to teško vrijeme koje je spomenuto već prethodno. Ja sam zahvalan predsjedniku udruge i predsjedništvu udruge dragovoljaca Županije Središnja Bosna što je evo danas prima ovu plaketu. Hvala vam. Hvala najljepša i još jedan put čestitam. Mi smo ovime došli do samoga kraja svečanosti, ali ne i zajedničkog druženja. Još jednom želim zahvaliti svima koji su sudjelovali u organiziranju ove svečanosti. Hvala Vojnom orkestru Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, Djevojačkom zboru Hrvatskog kulturnog društva Napredak podružnica Vitez i učenicima Srednje škole Busovača na njihovom obolu u programu obilježavanja 21. obljetnice zbornoga područja Vitez. Ali hvala i svima vama koji ste svojim dolaskom ne samo uveličali proslavu obljetnice, nego ste jamac da sve ono što su u proteklih 21 godinu dali pripadnici HVO-a neće pasti u zaborav. Nadam se da ćete ovaj veličanstveni osjećaj domoljublja i ponosa, dok stojimo ispred stjegova pod kojima su stradale, poginule i borile se tisuće naših prijatelja i suboraca, ponijeti sa sobom odavdje i, kako rekoše, Darjevog grada iz Busovače. Zahvaljujući vam svima još jednom, pozivam vas za druženje nastavimo na prigodnom domjenku koji je organiziran u restoranu Oskar. Srdačan pozdrav i svako vam dobro do 22. obljetnice zbornog područja. Thank you.